Maja osvojila srce Stanislavove čerki, na panterinom profilu pojavila se slika, evo šta zapravo misli o njoj. Stanislav Krofak Pantera privukao je pažnju javnosti svojim ulaskom u elitu, a trenutno uživa u vezi sa Majom Marinković, jednom od najkontroverznijih učesnica ikada. Iako su se svi pitali kako celokupnu situaciju komentariše njegova porodica, Stanislavova čerka je maksimalno uz njega, ali na vezu sa Majom gleda kao na usputnu zanimaciju. Za Ipak, ona mu svakodnevno pruža podršku putem Instagram profila, gdje objavljaju poruke koje stižu, a danas je odlučila i da odgovara na pitanje njegovih pratioca, što je iznenadilo mnogi. Iako su mnogi smatrali da Vanessa Krofak, Stanislavova čerka, nikako ne može da smisli Maju, izgleda da stvari nisu baš takve, što govori njena objava koju je danas podelila. Naime, iako Vanessa i dalje smatra da ljubavni odnos njenog oca neće potrajati nakon elite, podelila je jedan šaljev snimak Maje Marinković, gdje ju je okarakterisala kao iskrenu i smešnu. Po čemu može da se zaključi da o njoj nema ružno mišljenje? Vanessa je također otkrila i da li bi imala problem kad bi njen otac Maju doveo u Zagreb da živi sa njim, gdje je jasno stavila do znanja da na to ne želi da utiči ne biram ja njemu sa kim će živjeti, mišljenje smo izneli pre nekoliko dana, napisala je ona. Ostaje da vidimo kako će narednih dana funkcionisati veza Maje i Stanislava i da li će njegova čerka možda promeniti mišljenje i u potpunosti prihvatiti da je Marinkovićeva devojka njenog oca.